Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u još jedno izdanje Sport klubovog podcasta. Tijekom ovih božićnih i novogodišnjih blagdana imali smo kratku pauzu, ali eto, sjećanje je već malo odmakao pa se vraćamo u našu uobičajenu rutinu. S nama je danas Sandro Sukno, imali uopće potrebe predstavljati ga, veliki bivši vaterpolist, danas umirovljeni sportaš koji obavlja dvije funkcije, pomoćnik je Ivici Tucku na kormilu reprezentacije, na kormilu naših Barakuda plus glavni je trener crnogorskog kluba Primorca iz Kotora. Sandro Bok, hvala na odazivu i dobrodošao u naš podcast. Pozdrav tebi i svim gledateljima. Pričat ćemo o svemu pomalo. Sandro, uskoro te očekuju izazovi u novom sustavu, u modificiranom sustavu regionalne Jadranske lige. Jadranske lige čije će utakmice, napominjem, prenositi Sport klub Televizija od sredine idućeg tjedna. Tu je i reprezentacija, da ne spominjemo kakva je karijera iza tebe, ali krenimo polako. Kako si, kako se nosiš s pandemijom? Jesi li možda ti bio pozitivan? Jesi li imalo negativna iskustva sa ovim virusom i gdje si bio za vrijeme ovih tragičnih potresa? Pa eto, svih nas je zadesilo, kao što si sam rekao, jedna pandemija koja je zaustavila ne samo sport, što nas najviše interesira, nego i cijeli svijet. Tako da smo općenito boravili vrijeme kod kuće. I velika je prednost što smo eto svi skupa malo razmislili koliko jurimo kroz život i koliko zanemarujemo one najljepše stvari, to jest družiti se sa najbližima i s obitelji, tako da sam većinu vremena proveo u Dubrovniku sa svojom obitelji. I prošao sam i COVID-19, to jest bio sam jedan period pozitivan. Na svu sreću nije me toliko uhvatilo, eto, očito sam još mlad i zdrav, tako da, ali sam opet imao jedne simptome, jedno 3-4 dana, sve skupa je to dobro prošlo, zdrav sam i eto, na svu sreću nadam se da ćemo polako se vraćati u normalan život i pogotovo za nas sportaše što nas zanima da je taj sport polako je krenuo, a nadam se da će to sve nastaviti, da će, na primjer, olimpijske igre na ljeto proći u najboljem mogućem redu. Kakvi su, Sandro, kažu da si bio pozitivan, kakve si simptome ti imao? Pa imao sam 3 dana temperaturu, 4. dan je to sve to skupa prošlo i eto, na tome zaostalo. Nije mi pošlo na pluća, što govore doktori da je najbitnije. I mislim, sportaši kao dio struke sam tu konstantno si u velikom broju ljudi i kontaktu, tako da ne znam ni točno gdje sam se zarazio, ali to je bilo negdje u 9. mjesecu, pa eto, sve je dobro prošlo i nadam se da će se ubrzo i normalizirati i kada dobijem priliku, osobno ću se i cijepiti. Dobro, ajmo krenuti s onime što je nekako najaktualnije i tebi, ali i nama medijima. Poraz od Crne Gore jučer u završnici svjetske lige, morat ćemo razigravanje za 5. mjesto već danas. Baš onako, jedan težak poraz na knap na ulasku u zadnju dionicu igre. Imali smo 2 pogotka prednosti i neku prividnu kontrolu nad utakmicom i onda jedna golijada u 4. četvrtini, 8 pogodaka i na kraju poraz nakon penala. Evo, kakvi su prvi dojmovi? Vjerujem da su se malo slegnuli sada kad je odmaklo već nekoliko sati u biti nakon te utakmice. Pa je sigurno, na kvalitetu igre možemo dati komentar da je očigledno velika pauza, to jest da je posljednja utakmica bila na Europskom prvenstvu i to je već prošlo 1 godina, što je za jedan kolektiv ogroman period. I što se tiče kvalitete igre, to je razlog toga. Nismo imali 2-3 okupljanja, smo imali zbog konstantnih prekida, zbog korone, potresa, stalno smo se razilazili prije vremena, tako da nas je to sve skupa remetilo, ali mislim i na rezultatsku prednost, kao što si sam rekao, za vrijeme utakmice, na našu kvalitetu i iskustvo, bilo je očekivano da to provedemo, da pobjedimo na kraju. Nažalost, Crna Gora izjednačila, gdje je došlo do peteraca, gdje onda su oni bili možda i u psihološkoj malo prednosti jer su uspjeli se vratiti u utakmicu, izjednačiti. Ispali smo, ali sada gledajući nije to ništa tragično. Mislim da imamo izvrsne 2 utakmice danas sa Mađarskom i onda će biti najvjerojatnije sa Srbijom. Jest da rezultatski ne možemo osigurati prolaz na svjetsku ligu, ali određeni broj utakmica nam izvrsno sada služi i znamo za što se spremamo, to je za Rotterdam i polovicu 2. mjeseca.
gdje je strahovit imperativ na nama, ili svi skupa mi prvenstveno, a i Hrvatska je navikla gledati vaterpolo na olimpijskim igrama i za to se spremamo i mislim da moramo biti spremni, a nadam se da ćemo biti zdravi. Baš sam htio pitati kako se ovaj poraz od Crne Gore doživljava u stožeru reprezentacije. Je li to neki težak poraz na nekoj ljestvici vrijednosti? Koliko je bitna vama osobna ta svjetska liga? Je li nebitan u kontekstu svega što dolazi za reprezentaciju, a dolaze, kažeš, velike stvari? Kakva je perspektiva u vezi svega toga skupa? Pa slušajte, moja, eto, mogu osobno reći, uvijek u sportu ideš pobijediti. Tako da mislim i da je tako ozračje i u vaterpolo reprezentaciji. Sada da je neki poraz da se hvatati za glavu i ulaziti u neke dubinske analize i pričati kako sada nećemo ići na svjetsku ligu, mislim da ne. Ali, kao što sam rekao, u sportu uvijek želiš pobijediti. Vodili smo cijelu utakmicu i vidjelo se da idemo u tom smjeru. Jedini je problem što nismo uspjeli održati tu prednost i kontrolu igre, nego smo na kraju izgubili na peterce. To je malo za veću analizu, ali mislim da imamo i izvrsne dvije utakmice u ovom natjecanju za dalje, danas i sutra, i iz toga treba izvući napredak, popraviti greške i, kao što sam rekao, za Rotterdam da dođemo spremni u taktičkom, fizičkom smislu i najbitnije da budemo zdravi, to jest da nemamo problema sa aktualnom pandemijom. Stari znanci, to su nadmetanja koja nerijetko odlučuje jedan napad, jedan pogodak, jedna lopta. Kako ćete se postaviti u tom dvoboju, što očekivati, kako ste se pripremali? Evo, ako gledatelji ne znaju, uhvatili smo te odmah nakon treninga s bazena, si se vratio u hotelsku sobu i odmah spojio na računalo. Kakva je priprema, kako ćete ući u taj sutra s Mađarskom? Pa evo, jutro smo imali za ranijega malo video analizu, onda jedno novo testiranje za povratak za dva dana u Hrvatsku, tako da se moramo testirati uvijek i konstantno, i onda smo išli na trening. Mislim da je u ovom trenutku kada više ne možeš ići naprijed i napredovati što se tiče rezultatskog turnira, tj. Kvalificirati se dalje, smo gledali prvenstveno sebe i da popravimo greške, to jest da večeras budemo bolji i nećemo ulaziti u neke detaljne analize Mađara, nego gledati prvenstveno sebe da mi napredujemo i da budemo kvalitetniji nego jučer, to jest da budemo korak bolji i da tako rastemo do Rotterdama, kada nam je cilj da budemo u najboljoj mogućoj formi, jer i klubovi su dio ove sezone i ovog perioda, tako da neće biti predugo, ali mislim da imamo dovoljno vremena i kvalitete, kao što svi znamo, da osiguramo olimpijske igre. Već si nekoliko puta spomenuo taj Rotterdam, raspored 8 utakmica u 8 dana, što reći, prije nekoliko dana sam pričao sa izbornikom Tuckom, bio je baš revoltiran zbog tog rasporeda i zbog toga što u biti nitko iz pojedinog saveza ne može utjecati na ta krovna tijela vaterpolska. Kako ti to sve komentiraš i taj raspored koji stvarno nije baš human, čak i ako si vrhunski sportaš? Pa je, sve se tu skupa slažem, to je loše za naš sport i prvenstveno ima i drugi sportovi tih problema i konstantno iz dana u dan igrati. Pa kakav god bio protivnik, svaki dan utakmica iznimno naporno, kako u fizičko, tako i psihičkom smislu. Ili kad igraš protiv slabijeg protivnika, treći, četvrti dan misliš, evo sad ćemo malo odmori pa ćemo laganije dobiti, a ovaj protivnik se uvijek motivira protiv Hrvatske, koja je među najboljim reprezentacijama. Ali opet gledajući, kada imaš veliku kvalitetu i širinu, onda je opet najbolje bit da se igra tako. Zamislite kako je s ovim reprezentacijama koje su kvalitetom užeg rostera, to jest da imaju svega 7-8 kvalitetnih igrača, koliko će njima biti naporno. Mislim da mi imamo 13 podjednakih igrača i najbitnije je da dođemo na taj turnir zdravi i mislim da ćemo pokazati svoju kvalitetu. U konkurenciji je 12 momčadi, moramo biti među 3 da izborimo Tokio. To su Crna Gora, Grčka, Njemačka, onako nezgodno, ali izgleda izvedivo i prolazno. Već si spomenuo neki dojam, kako izvornik Tucak na to gleda, jeste li sigurni da idete na olimpijadu? Evo, neki općeniti pogled na cijeli taj turnir. Pa slušajte, bit će naporan turnir sa puno tenzije ili pravo na grešku i za ispravak nemamo više. Bili smo jako blizu, kao što se sjećate, svjetska liga
u Beogradu gdje smo u finalu primili gol 2-3 sekunde do kraja i nismo osigurali to, nego je Srbija prošla. Pa smo igrali polufinale svjetskog prvenstva gdje je finalist išao na olimpijadu, mi smo ostali treći, osvojili broncu, ali nismo osigurali olimpijadu, što nas je najviše interesiralo. Tako da smo sada ušli u zadnji vlak i nema ispravka, sigurno da će biti jako zahtjevan turnir, kao što smo rekli, u fizičkom, ali i u psihičkom smislu, i mislim da se na svim poljima treba spremiti, jer isprika više nema. Sandro, sad si spomenuo taj poraz od Španjolaca na svjetskom prvenstvu prošle, odnosno sad je već pretprošle godine. Jedna od loših utakmica Hrvatske koje pamtimo, reci kako takav poraz koji je stvarno bio težak, loše smo izgledali, poglavito u napadu. Kako on djeluje na momčad, učiš li iz grešaka nakon takvih poraza? Da li te to spusti, da li te digne? Kakav je općenito psihološki moment nakon što se tako nešto dogodi? Pa sigurno da je najljepše pobjeđivati u sportu, ali nekada poraste stvarno, i to je zasigurno, mogu reći, svoje igračke karijere. Pa jes, dobiješ jednu onu profesionalnu pljusku koja te vrati na ono tamo gdje trebaš biti da bi bio najbolji. Jer kad razmišljaš da si ti najbolji, ti onda stvarno nisi najbolji. Jer si u svojim oblacima nekima i ne razmišljaš i ne cijeniš svoga protivnika. To jest da treba uvijek biti na zemlji. Je li to možda bio slučaj, oprosti što te prekidam, jesmo li pocijenili tada Španjolce, ili da li sad nešto nagovještavaš ovakvim odgovorom, ili ne bih rekao da je bilo tako? Mislim da se ukupno svjetska javnost omalovažava Španjolsku, jer mislim da ta reprezentacija već, evo, jučer su opet pobjedili Srbiju, pa su ih oni pobjedili u Budimpešti na Europskom prvenstvu, pa su ih još i ranije izbacili u Guangzhou, tako da ta reprezentacija igra jedan od najstabilnijih vaterpola, tako ne igraju atraktivno, nemaju ogromnu širinu, ali su se uspjeli na 3-4 pojedinca strahovita, kao Perone, Munariz i vratar Lopez, koji Perone i Lopez imaju strahovito iskustvo i Munariz ima jednu fizičku strahovitu dominaciju, i uspjeli su komponirati ostale suigrače da ih prate i da im olakšavaju tu igru. Igraju jedan dosta brz vaterpolo kada njima odgovara, a ono što im ne odgovara uspijevaju umrtviti i usporiti sa jednom jako dobrom obranom, to je zonom, i cijeli svijet ima problema s njima, tako da sigurno da ih mi smo pocijenili, zato jer ne moš ih pocijeniti kad imaju takve igrače, ali su uspjeli prilagoditi igru ono što njima više odgovara, i tako je krenula utakmica, i kasnije nismo uspjeli okrenuti ritam da pojačamo plivanje i da osiguramo jednu igru preko centara gdje su nam se jako puno povukli i nismo mogli probiti iz vanjske linije, kontru nismo imali jer su oni ciljano to uspjeli zatvoriti, tako da zaslužuju svaki respekt, igraju već par finala za redom i mislim da su jedni od favorita na olimpijskim igrama. Sandro, olimpijske igre u Tokiju, hoće li biti, kako će to izgledati, kako je tvoje mišljenje, kako gledaš unaprijed? Pa eto, da nam je neko rekao prije 7-8 mjeseci da ćemo svi stati zaključani u kućama i da nećeš smjeti ni vidjeti roditelje ili najbližu rodbinu, prijatelje, rekao bih, jesi ti lud. Tako da sada smo se jesmo malo približili, nekako raščistilo se jedno crnilo ispred nas, vidimo neko svjetlo na kraju tunela, nadam se da će to ići bolje i da će krenuti prvenstveno svijet živjeti, a onda automatski će se i sport aktivirati. Olimpijske igre su za mene i iznad svjetskog prvenstva u nogometu, to je broj jedan natjecanje, i mislim da će čelnici napraviti sve što je u njihovoj mogućnosti da se to održi. Da, u ostalom i japanski premijer konstantno na pitanja o toj temi odgovara da će se one kako tako sigurno održati. Što se tiče koronavirusa, kako se, što ti možeš reći kako se vaterpolo kao sport promijenio od kad se pojavio taj COVID pa je uveden onaj prvi lockdown? Po pitanju treninga, utakmica, nekih procedura prije okupljanja, prije treninga i slično, kakve su novosti, što možeš reći ovako kao neki insider, prije igrač, a sada i trener? Odnosno, trener si već neko vrijeme i ne baviš se u biti od sredina prošle godine vaterpolom. Pa mislim da je to sve onako nešto je polovično puno strože nego u normalnom životu, tako da smo konstantno, kao i ostali narod, svijet, ljudi sa maskama, jedino što se
puno, puno više puta testiramo. Konstantno, evo sada u ovih 4 dana testirali smo se 3-4 puta već, tako da svakodnevno testiranje imaš, em brzi, em PCR test, em iz krvi, tako da si konstantno pod nadzorom, moramo stati u hotelu, jedini izlaz je u službeni autobus gdje idemo na bazen, iskrcajte ispred bazena, pa je ponovno mjerenje temperature, dezinfekcija, skidanje obuće, oblačenje druge, tako da onako puno je to sve pod većim nadzorom stručnjaka i puno više doktora oko nas, ljudi u onim skafanderima što smo gledali do prije par godina samo u filmovima, tako da su samo s maskama, očalima i testiraju non stop, jer ima tu sada 8 reprezentacija po 20 ljudi, ograničila je FINA da možemo samo biti sa 20 ljudi, to jest 15 igrača plus 5 ljudi iz stožera, to jest doktori, fizioterapeuti, kamermani, treneri, tako da je dosta to striktnije i sve skupa teže za se prilagoditi, ali mislim, ko se prije prilagodi, bit će i kvalitetniji u bazenu. Sigurno da ovo malo utječe i na sveukupni dojam u igri. Da, survival of the fittest, što bi se reklo ovo zadnje što si rekao. Sandro, postao si trener prošle godine, treniraš Primorac od srpnja, je li tako? Tako je. Kako je u Kotoru, jesi li se prilagodio na život u susjedstvu, kako se snalaziš po pitanju života, onako onog života koji nije vezan uz vaterpolo? Pa mislim, živim, inače sam iz Dubrovnika, tako da mi je jako blizu kuća i dom, ali sada pošto se postrožile mjere preko granica, tako da ne uspijevam toliko ići doma, ali život sve skupa je i u cijelom svijetu, tako i u Crnoj Gori je onako, postoji malo strože nego i u Hrvatskoj, postoji i policijski sat, bilo jedno vrijeme iza 7 navečer nismo smjeli izlaziti, tako da su večerni treninzi bili čak i isključeni jedno vrijeme. Imali smo samo jutarnje treninge, pa smo uspjeli dobiti neke termine u popodne, pa žuriš doma, ali onda su momci koji imaju hranu i to ne mogu se hraniti u restoranima koji su sa strane, tako da sve imamo neke probleme koje nismo navikli od prije, tako da se u hodu traži rješenje, pokušavamo se prilagoditi da budemo što bolji u tome i da olakšamo sve skupa igračima da se mogu i odmarati i oporavljati. I sve skupa, kao što sam rekao, ko se lakše prilagodi, bit će bolji. Da. Sandro, tvoja karijera iznimno uspješna i nagradama ukićena karijera okončana je prerano. Pojavili su se neki zdravstveni problemi. Kad si prvi put saznao za to i kakva je bila tvoja neka inicijalna reakcija? Pa moja posljednja utakmica je bila na svjetskom prvenstvu u Budimpešti 2017. u finalu svjetskog prvenstva kada smo postali prvaci i tada je bila neka pauza od 2-3 tjedna koju smo dobili nakon reprezentacije prije priprema u klubu gdje sam ja bio član proreka u Italiji i prije svakog početka sezone smo radili preglede i tada sam pošao negdje polovicom 9. mjeseca 2017. godine na preglede i gdje je doktor savjetovao da bi trebalo ići na neke detaljnije, da on ne bi žurio, da nikako nije prešao, da je ovo jako bitno za napraviti detaljne preglede. I tu kada sam krenuo po Italiji raditi preglede, dosta su doktori bili sumnjičavi i kasnije sam pošao i u Rim kod jednog od, možda i u svijetu, najcjenjenijih profesora za sportsku kardiologiju, profesor Zepili iz Rima, koji je bio i nekih 12 godina glavni doktor nogometne reprezentacije Italije, gdje je bio i na svjetskim prvenstvima Amerike, Koreja i Japan, gdje je bio šef medicinske službe. I kao mali je igrao waterpolo i tako je znao odmah za mene ko dolazi i što. I uglavnom da skratim priču, on je na kraju tog razgovora i svih pregleda kada mi je saopćio svoju mišljenje iza kojega stoji, to jest da ja moram prekinuti karijeru, da je to njegovo mišljenje, da ja mogu ići u drugih doktora, ali da će mi on iskreno reći da to nije. I onda kad se ja rekao hvala i to, i onda me zaustavio i pitao me kao Sandro, je li moguće da si ti s ovakvim stanjem napravio sve ovo u životu? I ja sam ga pogledao i stvarno ono, tada mi je sve palo nekako,
sa strane i počeo sam se brinuti za svoj život i kasnije sam... Ali jesi li pratio i mišljenje nekih drugih liječnika nakon tog spomenutog cijenjenog gospodina iz Rima? Išao si na druge preglede, je li tako? Jesam, kasnije sam išao i dalje na preglede. A onda su se pojavili doktori koje ja isto također iznimno cijenim, ali oni su rekli, ali Sandro, ti si u tome već 15 godina na najvišem nivou bez ikakvih simptoma, igraš i radiš. Da li je to neka strana priča? Zašto bi mi sada isključili da si ti na početku karijere da ovo vidimo? Rekli bi ne, ali ti si u toj mašini već 10-15 godina na najvišem nivou, ideš bez ikakvih simptoma i problema, kao kako sada to jednom presjeći. Tako da su, tu je dosta bilo cijenjenih i vrhunskih doktora, dobio sam stvarno su najbolju moguću dijagnostiku i pažnju od strane i Hrvatskog vaterpolskog saveza i sve skupa, ali nikada me niko nije prisilio da donosim neku odluku. Nakon svega čak sam se i operirao u Americi gdje također sam dobio najbolju moguću njegu, ali je nakraj sve spalo na mene i niko me nije uspio uvjeriti da ja mogu skakati svaki dan u bazen, da ja moram davati sve od sebe, jer ne možeš biti sportaš, ići pod nekom ručnom ili u nižoj brzini kao današnji. Da. I onda je postojala neka mogućnost kao da ne igram više za reprezentaciju, da igram na nižem nivou, manje utakmica, to me apsolutno nikada nije zanimalo i radije sam rekao da ću odustati na vrhu nego da se šlepam po bazenima i ko zna što možda se i dogodi ono najgore. Kakav je taj osjećaj kad si definitivno prelomio nekih par tjedana, par mjeseci nakon toga, je li bilo teško? Pa sigurno, da reći da mi je lako, onda znači da nisam volio to. Tako, ja sam bio lud i zaljubljen u vaterpolo kao igrač, počeo sam direktno trenirati vaterpolo sa 7 godina i eto, imao sam, što se reče, 20 kila i smrzavao sam se i bila mi je zima jer nismo imali neke uvjete tih 90-ih godina, tako da i u moru bi rano počeli trenirati, zato nismo imali bazen u Cavtatu. Pa sam prešao kasnije u Dubrovački jug gdje sam kroz mlađe kategorije također trenirali smo pod balonom, bilo je stvarno loših uvjeta, ali niti jednom trenutku nisam razmišljao da odustanem, nego sam se borio i želio sam, od malih noga sam želio otići na olimpijske igre i biti olimpijski pobjednik. To mi je od 7. godine, možda to izgleda malo bolesno i to, ali ja sam se takav rodio očito i to je mene jedino zanimalo. To sam uspio sa svega 22 godine i bio sam oduševljen s tim uspjehom i sigurno da sam i dalje sve više uživao i žao mi je to jedino što, kada se može reći da sam napravio puno toga u životu, kada su mi dolazile najbolje godine za karijeru, nisam imao više prostora da najviše uživam u ovome sportu, to je s vaterpolu. Ali što je tu je, moram biti sretan da sam imao priliku sa svojim suigračima i svim trenerima osvojiti sve što je moguće u vaterpolu. Da, ostvario si sve ono o čemu si kao mlad sanjao, tako da s te strane može se na cijelu priču gledati i s jednim vrlo pozitivnim tonom. Sandro, može li ova trenerska karijera koja je tek na početku, koja je vrlo mlada, zamijeniti tu strast koju si osjećao prema samoj igri? Ispunjava li te dovoljno posao uz rub bazena, kad znaš da bi ovim godinama, kao što kažeš, još uvijek u biti sam mogao biti unutar njega? Pa slušajte, sigurno odgovor je možda najbolji da mi niti jednom trenutku ne pada na pamet da ja skočim i kako bi ja zabio gol ili kako bi ja to, znači da sam u potpunosti zadovoljan s ovim što radim. Ako ne mogu biti u bazenu, ne mogu biti bliže nego da sam trener, to jest. Svaki dan su mi mokre noge i to znači da sam 1 cm od bazena, tako da uživam, stvarno me ispunjava, zadovoljava raditi. Imam i priliku raditi sa jednim jako dobrim momcima iz Primorca, Kotor, kao što sam rekao na početku. Mlada smo momča svi skupa, ali jako su željni rada, jako puno uživaju u tome i svaku večer mi zvuču osmijeh kako koji imaju fanatizam prema sportu, gdje moramo biti iskreni, sve manje i manje talenta i jednog ludila za sport onda dolaze svaki dan 2 puta dnevno, ne pitaju koliko traje trening, nego stvarno uživaju u tome i stvarno sam sretan zbog toga. Sandro, evo ovo što si sam sad spomenuo, zašto je to tako? U čemu je razlika
danas i prije 30 godina, kad gledaš igrače prije 30 godina i općenito neko društvo, kad bi djeca sama znala u koje se vrijeme dolazi na igralište, odigrati neki kakav bez dogovora i danas kad smo okruženi svom silnom tehnologijom i društvenim mrežama, je li to negativno utjecalo na sport? Evo, ti možeš iz perspektive vaterpola reći zašto je sve manje djece koje su zainteresirana i onako strastveno posvećena tome. Pa je, stvarno je, to se dosta mijenja i možda i za viši nivo neki za analizu i tih stručnjaka i psihologa i sve skupa, ali sigurno da je tehnika i pristupačnost tehnike i lakoća, šta ja znam, sa svako dijete ima mobitel, to je smartphone, tako da su te aplikacije dopisivanja, gledanja, evo i sada kako mi pričamo, to je prije nekih 20 godina bilo nemoguće. Tako da sve to olakšava i uvijek je lakše ostati doma i ležati na kauču nego ići malo, jer svakom treningu pa i onih najmlađih moraš raditi ono što ti se ne sviđa. Svaka trenira nogomet, on bi samo igrao, a treba to dijete i naučiti dodati loptu da bi on igrao. Tako i u vaterpolu, treba naučiti plivat da bi mogao igrati vaterpolo ili kako dizati loptu pa je dodati. Tako da ima onih dosadnih dijelova treninga koje djeca ne vole, tako da sigurno kada imaju nešto zanimljivije raditi kod kuće, radije će ostati i zabavljati se na kompjuteru ili nešto raditi slično. Tako da je to nekakvom smislu i cilj struke da pokušava se prilagoditi današnjem vremenu i napraviti zanimljivije treninge djeci, jer kasnije kad dođeš u profesionalni dio to je onda već druga priča, ali kroz mlađe kategorije mora se nešto isprostudirati i smisliti da je što zanimljivije i da što više djece dolazi na sportska borilišta. Apsolutno nisam tip koji bi prisiljavao nekoga da trenira vaterpolo, možda te ne zanima vaterpolo, mene nije zanimao nogomet nikada, ali najbitnije je da se djeca i mladi bave sportom, to je primarno, jer te nauči dosta toga. Pa i kroz mlađe kategorije putuješ, pa ideš u razmjenu, pa spavaš u nekog prijatelja iz drugog grada, pa upoznaš novu kulturu, pa kad dođeš do nekih godina ideš u drugu državu, pa učiš i jezike, pa vidiš i druge gradove i usput radiš ono što ti se sviđa. Hokej, nogomet, košarka, vaterpolo, rukomet, što god želiš, samo je mislim najbitnije kroz mlađe kategorije da prođu barem godinu, dvije, pet, kroz to i možeš puno jako naučiti za daljni život i biti spreman za raditi kada jednog dana možda odustaneš od sporta i ne zanima te profesionalni dio. Evo, lijepo si to jako sročio, nema se što dodati. Sandro, je li teže biti igrač ili trener? Pa slušajte, kada to izjavim, mnogo mi stručnjaka govori kao moraš biti oprezan u tome, ali ja gledam nekako iz svoje perspektive koja su uvijek bila najviše očekivanje i jedan od razloga zašto sam odustao od karijere, to jest da budem najbolji. I svaki put kad se izgubi, ja sam bio spreman preuzeti na sebe krivicu i tako sam se postavljao u bazenu, jer tako je izvlačilo nešto najviše iz mene. Tako da ne bi baš rekao da je teže biti trener kada si na najviše nivou i svaki dan od igrača toga se pojedinca očekuje da bude najbolji. Jer ako se ti opustiš na treningu, ideš lagano, onda reće ovaj, tvoj neki suigrač, pogled njega, zašto on može lagano, zašto ne mogu i ja. Tako da, kako se na utakmici očekuje da ti budeš glavni, tako se i na treningu i na pristupu tvome očekuje. Tako da nije lako biti najbolji igrač momčadi sustava cijelog svijeta ili tako biti u vrhu konstantno. Jer biti 6 mjeseci hit i igrati dobro, to je, vidite, eto, najlakše ljudima objasni nogomet. Kad neko igra jednu polusezonu strašno i onda uđeš u analizu protivnika, onda se nakon jedne sezone dođe do stručne analize i prilagodbe tebi gdje se onda nestane taj igrač. Znači da nisi kapacitet da budeš konstantno. Zašto su za mene Messi i Ronaldo uvjerljivo najbolji igrači? Pa ti ljudi igraju već 15 godina, zabijaju stotine golova. Sada se priča da je Messi loš ili to. Samo stavite u jednu usporedbu da je on ovakav došao prvu sezonu i da je, na primjer, zabio ovoliko golova i asistencija kao ove sezone koja mu je najlošija ikada. Svi bi govorili ovaj Messi je čudo.
Ali pošto je on navikao ljude na 30 golova, 40 u svojoj Lizi Španjolskoj, sada kad zabije 10, to je već, a to je onaj Messi ili Ronaldo u Juventusu, nije osvojio Ligu prvaka, a osvojio 4 sa Real Madridom. Tako da ljudi se naviknu gledati od njih jedan show, svakodnevne zabijanje golova, to je jako teško u sportu biti motiviran protiv posljednjega na ljestvici, protiv prvoga i svaki dan biti bolji, bolji, to je najbolji. To je jako teško u sportu. Sandro, sad kad si postao trener, kažem, još uvijek na početku te svoje karijere, imaš li nekog najdražeg trenera od kojeg si učio neke poteze koje sada možda primjenjuješ, možda netko tko te vodio, možda netko tko nije kojem si se divio, ako možeš izdvojiti neko ime ili više imena? Pa, srećom sam imao vrhunskih trenera, tako da sam mogao puno naučiti i nekako u podsvijesti sam razmišljao da ću ostati u vaterpolu nakon karijere. Nisam planirao da to bude tako rano i direktno da ću biti trener, ali me uvijek zanimao sport i vaterpolo, tako da mi je nekako bilo u planu da budem dio vaterpola. I onda sam nekako gledao to i na jedne drugi način za vrijeme igračke karijere i svom srećom da sam to i pamtio malo, tako da ovo što me iznenadilo to je zgrom iz vedra neba koji me pogodio i prerano sam morao prestati igrat. Kada sam krenuo u trenerske vode dosta sam mogao primjenjivati to što mi se svidilo, naravno svaki je drugačiji karakter. Meni se nešto sviđa, na primjer, od Ratka Rudića nešto mi se ne sviđa, a drugi trener će izvući nešto što se njemu više sviđa. Tako da opet to, tvoj profil i tip, kako razumiješ i kako shvaćaš sport i kako želiš da ti funkcionira tvoj kolektiv, izvlačiš ono što se tebi sviđa. Tako da je nemoguće kopirati nekog trenera, jer sve opet sa karakter drugačiji, svaki je svoj tip osobe na današnjem svijetu. Tako da mislim da se ima vrhunskih stručnjaka, Ratko je jedan poseban stručnjak i takvih više trenera nema. I moglo se puno naučiti, imao sam sreće što sam prošao to jer najvjerojatnije više došao i u neke godine gdje i sam rekao da se više neće baviti trenerskim poslom, tako da neće više moći ti ljudi i momci vidjeti kako to sve skupa funkcionira. On se bavio jednim drugim sistemom i drugim putem i išao do uspjeha. Tako da to je omalovažavati bi bilo glupo jer je osvojio sve u životu, a njega najmanje zanimala taktika. On je išao na jednu kolektivnu pripremu, psihološku, fizičku i da bude jedna grupa ljudi unikatna i da svi vjeruju jedan i te isti put. Inzistirao je na velikom radu što nije bilo lako izdržati, ali svak želi igra za reprezentaciju, tako da je to svak trpio i šutao i na kraju najbitnije za trenera, ti trenirao pola sata dnevno ili 10 sati dnevno, trenera ćeš jedino voliti na kraju kad se pobjedi i osvoji. I onda mu se sve ono što se možda se ranije zamjeralo, sve se oprašta, da. Dobro, ajmo na Primorac, malo i o toj Jadranskoj ligi koju sam napomenuo na početku, koja će biti na Sport klubu. Primorac je jedan klub koji je imao svoj zenit prije 10 godina. Ako se ne varam, 2009. je bila godina kad su osvojili naslov europskog prvaka, baš protiv Pro Reka. 2010. opet jako blizu finale između iste dvije momčade, ali tad su slavili Italijani. Kakve su u ovom trenutku ambicije kluba, koji su ciljevi, što je tebi rečeno po dolasku kad si stigao na mjesto trenera? Pa evo, kao što sam nabrojao te rezultate, Primorac je uvijek bio jedan jako dobar klub sa bogatom povješću, ali su imali velikih problema kasnije sa financijama i ovo što stoji iza tvojih leđa, to je stari kotorski bazen koji se, evo, nadamo kroz nekih 20 dana, mjesec dana bi mi trebali ući napokon nakon 5 godina što je zatvoren u novi rekonstruiran isti bazen, tako da je to primarni cilj i predsjednika Janovića koji je postao predsjednik pa mene stavio za trenera. To nam je najbitniji dio za pokrenuti u pravo klub, to jest i mlađe kategorije i da imamo svoj dom, zato jer za sada stalno putujemo u Budvu, to je nekih 30 km. To su mladi momci koji
i neko vozi, neko ne, tako da imamo i financijskih troškova gdje plaćamo tuđi bazen, plaćamo i prijevoz, tako da nas financijski u ovoj situaciji gdje je dosta teška situacija na svjetskom nivou, to još više opterećuje, tako da se nadamo prvenstveno da ćemo ući ubrzo u svoj dom i da možemo trenirati koliko želimo, da imamo svu širinu i prostor za napredak tih mladih momaka, ili mladi igrači moraju trenirati, moraš puno toga ponavljati da bi njima ušlo u automatizme i kada dođu teški trenuci, to jest jake i velike utakmice, da znaju pravovremeno i pravo reagirati. I mislim da je jako blizu smo ulaska u bazen i onda će biti to puno lakše za svih nas. Rekao si po preuzimanju, čitao sam jedan intervju, da baš ovo što i sad kažeš, da su dečki jako talentirani, ali da uvjeti za rad nisu baš idealni. Tu misliš na taj bazen i na financije i na sve ovo što si sad nabrojao, jel tako? Imaju li ti momci kapacitet nositi se sa velikim momčadima? Evo, kakav je tvoj osobni sud nakon sada si već tamo 6 mjeseci? Pa jes, mislim da je kada ideš u goste, to jest kako mi idemo u Budva ima svoj plivački vaterpolo klub i naravno da oni biraju svoje termine, a mi onda tek dolazimo na one sporedne, to jest dobiješ po pola bazena u 7 ujutro, u 9 naveče, tako da mislim nije za se žaliti, ali moraš se prilagođavati jer si gost i biti sretan što uopće možemo trenirati, tako da ti momci već tu torturu prolaze godinama i svakodnevno putuju tamo i rade u lošim uvjetima, tako da se nadamo prvenstveno tom bazenu. A oni da li imaju kapacitet? Mislim da imaju, samo kao što sam rekao, trebamo puno raditi i što veći broj utakmica imati. Tako da i ova regionalna liga, što sada igra se sljedeći tjedan, je u drugom izmijenjenom sistemu i igrat će se turnirski zbog teških putovanja i velikih problema sa pandemijom, ali to će za našu mladu momčad puno značiti. Mi ćemo igrati protiv, na primjer, jednog Juga koji je već godinama i desetljećima u vrhu europskog waterpola klubskog i mislim da će to jedno biti veliko iskustvo, pa imamo i određeni broj utakmica i još odličnih, kvalitetnih utakmica, tako da jedna izvrsna test, ne bih rekao, ali jedan izvrstan prilika za napredak ovih momaka i da skuplja jedno iskustvo na visokom nivou. Sad si spomenuo, Jadranska liga, naravno uvjetovano COVID-om ove sezone u jednom modificiranom formatu. Ispravi me ako griješim, čisto da ispričamo gledateljima kako ide. Dakle, po ligaškim turnirima u dvije skupine, jedna je u Beogradu, druga u Dubrovniku, u svakoj je dakle 6 momčadi, svi sa svima, ligaški sistem kao što smo rekli. 2 prvoplasirane momčadi svake skupine, dakle ukupno njih 4, idu na završni turnir. On će biti u Zagrebu, u ožujku. Kako ti se sviđa taj format sad nevezano za to da je to odlično za iskustvo, za skupljanje iskustva tvoje mlade momčadi, kako ti se sviđa format sam po sebi i natjecanje ovako izmijenjeno? Pa slušajte, format nije neki odličan ili savršen, ali mislim da je primarni cilj bio da se održi ta regionalna liga. Tako da i ovu godinu se odigra to da sve skupa, jer mislim kad bi preskočili jednu godinu da bi to bilo dalje puno teže za održati i igrati. Tako da jako puno je teški, ti svi sada planiraju i organiziraju na turnirskom sistemu natjecanja, tako da se Liga prvaka igra po 3-4 utakmice u 3-4 dana na jednom mjestu, nema više doma vani igranja, tako da mislim da će biti naporno, igrat ćemo četvrtak, nedjelja po 5 utakmica, neki dan ćemo imati dupli program, mislim da će biti naporno i teško, ali mislim da je najbitnije da igramo i da se održi ova liga, što za crnogorski vaterpolo je jako, jako bitna, jer imamo svega 4 kluba dole, tako da mislim da je i Srbija podignula kvalitet i jednakost klubova, to jest da ima jedno 4-5 ozbiljnih klubova sa dobrim trenerima i mislim da je to jako dobro i gdje apsolutno oskaču kvalitetom Dubrovački Jug i Zagrebačka Mladost. Primorac je u Dubrovačkoj skupini koju čine, dakle, Jug kao domaćin, Jadran iz Herceg Novog, Budva, Solaris te Radnički. Neko tvoje osobno razmišljanje, ima li ikakvog mjesta da Primorac završi u top 2, kakva su klubska, ali i tvoja osobna očekivanja po pitanju Jadranske lige? Otvarate
ako se ne varam, u četvrtak sa šibenskim Solarisom? Pa mislim da je tu Jug apsolutni favorit, tako da može se dogoditi neka loši dan, njihov lošija igra, ali mislim da kvalitetom oni u potpunosti oskaču i da su 90 i nešto posto već prvi, a ja bih rekao i 100% među dva, tako da sigurno da oskaču kvalitetom, dok ovi drugi, to će biti jedna borba, bit će jako naporan turnir, ne očekujem osobno od svog kluba neku spektakularnu igru, zato jer smo bili razdvojeni dosta, imamo igrača i po reprezentacijama, ja sam u hrvatskoj reprezentaciji, tako da nećemo imati puno vremena za pripreme, tako i ostali klubovi. Kvaliteta možda neće biti na najviše nivou, ali rezultatski će biti iznimno zanimljivo i mislim da tu svakoga može pobijediti od ostalih momčadi. I sada reći da će Primorac ući među dva, bilo bi malo prepotentno i nadobudno, ali da ćemo se boriti da imamo kvalitetu, u to sam uvjeren i nadam se da ćemo dobro proći testiranje, to je zato jer smo već imali problema kroz ovu sezonu kad smo igrali kvalifikacije za Ligu prvaka, gdje nam je bilo jedno 6-7 igrača pozitivno, a svakako smo morali ići na turnir, bili smo prisiljeni ići, ali opet išli smo iz razloga što želimo da ti mladi momci skupljaju iskustvo, igraju na najvišem nivou, tako da i u Dubrovnik sigurno ćemo skupiti jedno dodatno iskustvo koje će nam jako puno značiti. Sad si spomenuo Jug u kojem si proživio mnoge lijepe trenutke karijere, Jug s kojim imaš puno uspjeha. Vidjeli smo ih u Ligi prvaka, koju također Sport klub redovito prenosi. Za sad su maksimalni, uz prvo rekao, na vrhu skupine. Kakav je tvoj komentar? Mogu li možda, kako vidite, raspad Lige prvaka? I oni također igraju po nešto drugčijem sustavu od uobičajenog. Može li Jug tražiti šansu za svoju novu titulu nakon 2016. ako se ne varam, je stigla zadnja? Pa mislim da je Jug igrao jako dobro, rezultatski je pobjedio sve što je kasnije najbitnije u sportu i mislim da je u izvrsnoj situaciji Jug, zato jer ih niko neće proglasiti favoritima za osvajanje Lige prvaka, ali je to jedna ozbiljna momča, dobro organizirana, koja je već izgradio jedan ozbiljan sustav godinama i godinama, tako da nikome apsolutno neće biti lako igrati, a oni apsolutno svakoga mogu pobijediti. Znači, nalaze se u jednoj, rekli bi, u šumarku skrivenom, gdje mogu svakoga stvarno pobijediti, jer oni apsolutno mogu igrati protiv Proreka, Ferencvaroša, koji možda po imenima odskaču, ali imaju jednu organiziranu igru, imaju par pojedinaca jako dobrih i tako da to jako dobro izgleda i sve skupa nalaze se u idealnoj ulozi da ih niko ne gura u ulogu favorita. Iduće pitanje možda dolazi malo pre rano, ali moram ga postaviti. Imaš li možda ambiciju u nekom trenutku, sanjaš li o tome, je li ti barem lijepo zamisliti da postaneš trenerom Juga? Slušaj, sa sportskog dijela to je sigurno san većine sportaša, ali ja imam jedna druga načela, tako da mislim da se ne vidim kao trener Juga dok su pojedinci u tom klubu. Dobro. Kao i mnogi sportaši, Sandro, i ti si sin uspješnog oca Gorana, je li ti u vaterpolskim početcima ta činjenica i tvoje prezime bila onako olakotna okolnost ili svojevrsni teret? Poslušajte, sigurno da nije lako slušati, ovo je sin od starog sukna, ovo je mali sukno. I to bio je čača olimpijski svjetski prvak i što sve osvaja, tako da sigurno to niti jednom mladom igraču nije lako, ali tu se gradi jedan karakter od malih nogu gdje moraš to zanemariti, borit se sve i svak će pričat ovaj mali igra, zato je to prezimena, tako da ne smiješ se opterećivati ime koliko je god moguće, jako si mlad i dosta toga sigurno si emotivan pa ti sve to skupa smeta, ali mislim da ti to ako uspiješ prebroditi i pobijediti kasnije puno znači u karijeri, jer pod stresnim situacijama i na velikim turnirima sigurno si ispred ostalih, jer si uspio proći to kroz mlađe kategorije, izgraditi se kao persona, što je jako bitno u pojedinačnom dijelu, a kasnije se lakše prilagodiš u kolektivu.
Da, znači neki rezime da ti je u mlađim danima to stvaralo poteškoće, a sada u biti vidiš da ti je dobro došlo i izgradilo tvoj karakter u nekom višem smislu. Pa je, sigurno da nije lako slušati kada ti neko reče, a vidi ovaj mali igra zato što mu je tata tu i tu i takvih ima veliki broj bulikan primjera u sportu, tako da sigurno kao dijete kad to slušaš nije lako, ali moraš biti borac, karakter i voliti to prvenstveno da ne odustaneš, da ne posustaneš, da se ne spotakneš na takve bezvezne priče, nego da se boriš i želiš napredovat prvenstveno sebi dobro i da se izboriš jednog dana da dođeš na najviši nivo. Sandro, sa Hrvatskom si, ako sam dobro izbrojio, osvojio 10 medalja, ističu se ona u Londonu na olimpijskim igrama, zlato naravno 2012. i u Riju srebro. Koja je najdraža? Je li London? Pa sigurno. Boje sanje uopće otići na olimpijske igre, još osvojiti medalju, a k tome još osvojiti zlato, da je to vrh i Mount Everest u sportskom smislu. Ako zanemarimo ovaj nagli prekid karijere zbog zdravstvenih problema, za čime tijekom karijere najviše žališ, možda neki najteži poraz, što se moglo bolje, je li ti ostao gorak okus u ustima iz nekog perioda? Pa sada sam toliko, da sam toliko patio za porazima i nisam, ali nekako sam to uspio održati sve nekako u nekim normalnim okvirima, jer i neke velike pobjede, niti neki porazi me nisu spuštali i podizali u nebesa, tako nekako sam pokušavao držati sve u normalnim okvirima, bio bi sretan kad bi osvojili, ali sada razmišljati da je to kraj svijeta, da ne treba više ništa napraviti, nikako tak, u tom smjeru nisam išao. Tako da ni ti porazi, kao što smo pričali na početku, i s tih poraza puno naučiš, ali najbitnije je ne bježati od njih. Nego znači nemaš ništa specijalno za izdvojiti, sve je bilo na mjestu, sa svime si se pamit, ima, uvijek ima neki razlog zašto si izgubio taj dan, protivnik je isto trenira, bori se, bio si loši za jedan gol, za neku glupost, neku sitnicu, ali mislim da nisam nikad u životu prošao nešto da me neko pokrao ili da mi nisam imao priliku prikazati da budem bolji taj dan. Pratiš li još neke sportove? Koje i kako Sandro Sukno provodi slobodno vrijeme, ali sad si i trener Primorca i pomoćnik u reprezentaciji, imaš li uopće slobodnog vremena? Pa eto, iskreno, malo mi je, sport me manje zanima za vrijeme ove pandemije, jer mislim da je sport bez navijača i publike puno lošiji. Tako da i ja kad se stavim u ulogu gledatelja, malo mi to sve skupa smeta, i kad gledaš i ono nogomet, kad čuješ udarac po lopti ili košarku, kad lupa od parket, malo je to nešto drugačije, nešto fali, a to je jako puno, to je ljudi zbog kojih svi skupa igramo i bavimo se ovim sportom. Tako da se nadam da će se normalizirati nekako svijet, a inače pratim nogomet i košarku najviše od ostalih sportova. Kako provodiš slobodno vrijeme? Pa slobodno vrijeme je to jedini, jedan od težih dijelova što je trenerskog posla, ne igračkog, je to što je moraš buljiti u ekran i gledat svaku sitnicu i svakog protivnika, tako da dosta mi se više troši baterija od laptopa nego dok sam bio igrač. Dobro, znači i kad ne obavljaš posao, u biti opet si vezan uz njega nekako. Sandro, da možeš nešto mijenjati u vaterpolu, neka pravila, način suđenja, bi li išta mijenjao, ima li potrebe za promjenama, kako ti to vidiš? Pa slušaj, svakih godinu, dvije, stalno idemo neke promjene pa se vratimo na staro, tako da mislim da bolje ostanemo na ovome na čemu jesmo i idemo nekim drugim putem, to jest po meni je treba financijski stabilizirati sve klubove. Ako pričamo o klubskom smislu, a to je automatski i onda i reprezentacija, to jest da krovne federacije moraju podržavati klubove. Jer mislim da je suvislo da smo možda jedini sport na svijetu gdje neko ne želi ući u ligu prvaka zato jer mu je veliki trošak. Mislim da je to suludo, jer treba imati klub za, na primjer, pobjedu, za prolaz u ligu prvaka, treba dobiti neku financijsku stabilnost, da može putovati, da se može čak i pojačati
dovesti još dva, tri igrača, a ne da naši klubovi, to jest iz vaterpola, ajmo mi radije u niži rang natjecanja pa ćemo ići dulje i tamo ćemo možda nešto osvojiti. Tako zamislite da u nogometu neka treća momčad talijanskog prvenstva reći ajmo u Europa Cup tamo i igrat radije do polufinala nego ući u Ligu prvaka. Ja nisam vidio da na primjer Atalanta što nije igrala dugi niz godina, možda i nikada u povijesti, da je išla izbjeći Ligu prvaka, nego su se borili da još više i brže uđu u to i da igraju sa najboljima, jer i financijski mogu biti onda i jači sa strane nogometne i biti na najvišoj sceni, tako da mislim da je najbitnije financijski naći rješenje da svi ti klubovi budu stabilni i da mogu dovoditi igrače sa što višim rangom natjecanja. Dobro, ništa Sandro, s ovime ćemo zaključiti ovaj podcast. Još jednom ti puno hvala na odazivu i puno ti sreće u svim budućim izazovima, jer sad ih treba sve nabrojati. Kao prvo, dakle, sa Primorcem u Jadranskoj ligi, kao drugo, danas već sa Mađarskom, s reprezentacijom na večer kada igramo, a onda i ono najbitnije što smo spomenuli više puta tijekom podcasta, a to je taj kvalifikacijski turnir za Tokio u veljači koji slijedi. Eto, hvala ti još jednom i do neke iduće prilike. Lijep pozdrav. Hvala i vama i vidimo se na vaterpolu bazenima. Pozdrav. Ćao.